koji je uvod za dobar dan, lijepi pozdrav gledateljice i gledatelji 22.2024. godine. A? Ptičice pjevaju. Ajmo ljubitelji ptica, koje o ptice se ovako lijepo glasaju? Prelijepo nešto. Za početak dana. Utorak je sunčan, lijep, jutros je bilo magle. Temperatura u plusu. Šta nam treba više nego da zasučemo rukave i da nešto korisno napravimo. Nekad je ovdje bilo, mislim da je bilo 8 ovih borova. Danas su ostala samo 2 i grane nisu bile ovako potkresane. Onda smo se znali ko klinci penjati, joj. To ni dan danas sad ne bi ponovio. Znali smo otići gore na vrh. I isto ovako gore smo znali. Ko ove ptice mjaukati. Samo da budemo u centru pažnje. Ovoj mladosti. Nezaboravljena radosti. Koje ćemo se sjećati u starosti. Mali grad se probudio. A ja skupa s njim. 9 sati i 20 minuta. S velikom tugom javljamo da je 17. veljače 2024. u 74. godini života preminuo naš dragi Dani Jurković, posljednji ispred se drago nam pokojnika. Bio je u ponedjeljak u 13 sati na groblju Podum Savić. Duboko potresni bol javljamo svim prijateljima, rođacima, znancima. Žalosnu vijest da nam je u 81. godini života nakon duge bolesti preminula naša draga majka, sestra, baka, Marija Kostelac. Posljednji ispred će dragi nam pokojnice. Održat će se dana 22. danas s početkom ispraćaja u 14 sati na groblju Otočac, Gornja Dubrava. Počivala u miru Božijom. Saučešće obitelji. Poznao sam ženu, bila je tu susjeda. Živjela je preko ceste. Kod osnovne škole. Eto, počivali u miru Božijem. Lijepi pozdrav iz lijepog Otočca. Oblaka nigdje nema.